Lijep pozdrav poštovani gledatelji sa Trga Ivane Brlić-Mažuranić, odnosno popularnog brodskog korza ovdje u Slavonskom Brodu, u prigodi održavanja 11. po redu tradicionalne akcije SBTV-a i Doma zdravlja Slavonski Brod u povodu Svjetskog dana zdravlja. I ove godine brođani su na glavnom gradskom korzu imali priliku izmjeriti šećer, krvni tlak, ali i saznati puno više o službama koje djeluju u okviru Doma zdravlja Slavonski Brod. Ovogodišnji svjetski dan zdravlja tematski je naslovljen sveobuhvatna zdravstvena zaštita svima i svugdje. To znači da je ističe važnost univerzalnog zdravstvenog osiguranja za sve i dostupnost primarne zdravstvene zaštite. Ove godine naglasak je ipak stavljen na prevenciju raka debelog crijeva. Osim ovim navedenim temama više možete saznati u nastavku. Ostanite s nama. A mi idemo izmjeriti tlak i šećer. Evo još jedan dan zdravlja. S nama je danas ovdje primarius dr. Ante Cvitković, ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo Brodsko-posavske županije. Naravno i ove godine Zavod je uključen u ovu akciju. Evo da čujemo zapravo koliko je važnost ovih akcija i koliko je važno zapravo da stručnjaci i profesionalci malo s vremena na vrijeme izađu na ulice i educiraju građane o zdravstvenoj zaštiti. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Ono što bih ja istaknuo je ovogodišnji moto Svjetskog dana zdravlja, a taj moto glasi zdravlje za sve, sveobuhvatna zdravstvena zaštita koja mora biti dostupna svima. Poseban akcent ove godine ispred Zavoda za javno zdravstvo bi dali nacionalnim programima ranog otkrivanja raka dojke i raka debelog crijeva. Postotci odaziva na nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke nas ohrabruju. Oni su 69%, dakle 69% je odaziv žena na taj nacionalni program. To nas svrstava na treće mjesto među svim županijama na području Republike Hrvatske i zapravo je primjetan jedan poboljšani pokazatelj u odnosu na godine prije, kada je taj odaziv bio svega 50%. Prosjek na razini Republike Hrvatske je negdje 59%. Rezultati tog nacionalnog programa ranog otkrivanja raka dojke su da prema podacima koje mi imamo, nekakvih 170 kod 172 žene je otkriven karcinom ili tumor u nekom od svojih stadija. Dakle, sami ti pokazatelji pokazuju zapravo zašto se važno odazvati na nacionalni program. Taj nacionalni program ne provodi samo Zavod za javno zdravstvo, nego je tu prisutna jedna suradnja i sinergija između Doma zdravlja, između bolnice i Zavoda za javno zdravstvo. Drugi nacionalni program je nacionalni program ranog otkrivanja raka debelog crijeva. Tu nismo zadovoljni sa odazivom. On iznosi na području naše županije oko 30%. Znači praktički od svaki treći pozvani pacijent se odazove tom nacionalnom programu. Treba istaći da je slična situacija i na razini Republike Hrvatske i tu svakako prostora za napredak ima. Ono što je pred nama, to je nacionalni program ranog otkrivanja raka grlića maternice. On je zaživio prije nekoliko godina, međutim odaziv je bio jako loš i sad u narednih godinu dvije se nadamo da će kroz poboljšanu organizaciju i kroz poboljšanju svijest, a tome doprinose i ove akcije, da će to rezultirati sa boljim odazivom na taj nacionalni program. Ono što također je u pripremi na razini Republike Hrvatske je nacionalni program ili nacionalni koji će se odvijati na otprilike u desetak centara, među njima i Slavonski Brod, to je nacionalni program za rano otkrivanje raka pluća. Zašto se osobe, odnosno građani, ne odazivaju? Recimo, imali smo nedavno primjer mamografija, pozivanje na mamografiju. Navode se razlozi kao što su strah, neinformiranost. Kako zapravo potaknuti građane da evo odluče se na taj korak i da počnu brinuti o svom zdravlju? Ono što treba istaći da vrijeme koje investirate u vaše zdravlje vam se višestruko isplati. Dakle, ako vi znate da ako se rak ranije otkrije, da se može bolje i kvalitetnije liječiti i izliječiti, da su komplikacije manje, da vam to doprinosi i kvaliteti života ako se na vrijeme otkrije nešto, je nešto što svakako treba za pozdraviti. Ono što treba kazati je da strah, ignorancija, ali i nemar su jedni od razloga
zašto se ne odazivaju pacijenti na pozive koji dolaze od Zavoda za javno zdravstvo ili od Ministarstva zdravstva. Također treba kazati da vi često posvećujete puno pažnje i puno vremena krivim stvarima. Ako ste u stanju, ne znam, provesti određeno vrijeme pred televizorom, ako ste u stanju vaš automobil dovesti do savršenstva, nek malo promijeni zvuk, vodit ćete ga kod automehaničara, a niste se pak u stanju odazvati na nacionalni program ranog otkrivanja raka debeloga crijeva, onda to govori kako o vama i vašoj posvećenosti vlastitom zdravlju, tako zapravo i nekim navikama njih je zapravo najteže mijenjati. Evo, rekli ste i sami, krilatica zapravo ovog dana je zapravo zdravstvena zaštita za sve i svagdje. Je li to istina kod nas u Brodsko-posavskoj županiji kada globalno gledamo? Kada gledamo globalno na razini naše županije, mi zapravo imamo izvrsnu zdravstvenu zaštitu koja naravno nije idealna i zapravo ima puno prostora za napredak. Ali ono što treba kazati da nigdje u svijetu nemate idealnu zdravstvenu zaštitu, da uvijek imate prostora za napredak. Ali zapravo nekakva poanta cijele priče da vi nikada ne smijete doći u situaciju da nekakvu osnovnu, bazičnu zdravstvenu zaštitu nemate, da morate birati da li ćete uzeti novac i potrošiti za lijekove ili ćete uzeti hranu, dakle, ili nešto drugo. Dakle, to se kod nas ne dešava. Dakle, da Svjetska zdravstvena organizacija ovaj dan i ovaj moto posvećuje u najvećoj mjeri i zemljama koje nisu se potpuno razvile. Svi ovi programi nacionalni koje ste naveli zapravo su onda i dokaz da idemo zapravo korak po korak naprijed. Apsolutno, ne samo nacionalni programi, nego najvažnije je podići svijest građana, pa i ove akcije i neke druge doprinose da investiramo i ulažemo u vlastito zdravlje. Današnji način života koji je pun nekakvih navika kao što su tjelesna neaktivnost, hrana koja je masna, hrana sa puno soli. Primjerice, mi na području naše države prosječno trošimo 11 grama soli, trebali bi 5. To ima utjecaja na kardiovaskularne bolesti. I neke druge štetne navike se mogu promijeniti i mi zapravo sami sebi možemo najviše pridonijeti u očuvanju zdravlja. Doktore Citković, hvala vam na razgovor. Hvala vam. Poštovani gledatelji, evo još vas jednom pozdravljamo sa Trga Ivane Brlić Mažuranić. Razgovaramo sa gospođom Ankom Mihalić, glavnom sestrom Doma zdravlja Slavonski Brod i koordinatoricom za palijativnu zdravstvenu skrb na području Brodsko-posavske županije. Gospođo Anka, evo recite nam za početak, jedan od ciljeva ovog obilježavanja Svjetskog dana zdravlja svakako je evo preventiva, ali i u onom dijelu palijativne skrbi za koju ste vi zapravo zaduženi. Da. Ja sam od prošle godine, od 5. mjeseca zadužena kao koordinator za palijativnu zdravstvenu zaštitu i radim u sklopu palijativne skrbi, odnosno uz palijativni mobilni tim specijalistički doma zdravlja. Ja zaprimam pozive od liječnika i svih naših građana koji imaju potrebu za palijativnom skrbi, kontaktiram sa timom, idem u procjenu stanja prvu i u sklopu danjih posjeta, u kontrolne posjete, sve u suradnji sa liječnicima obiteljske medicine koji su vodeći još uvijek u tome, znači bez liječnika obiteljske medicine ništa, a mi smo mu samo suport, produžena ruka. Treba reći svakako da palijativna skrb ne podrazumijeva isključivo skrb za starije i nemoćne osobe, zapravo sve životne dobi pokriva. Palijativna skrb je skrb za ljude kod kojih je završeno aktivno liječenje. I nakon završetka aktivnog liječenja mi radimo na unapređenju kvalitete zdravlja, odnosno života pacijenta i suport veliki njegovoj obitelji. Jer većina tih bolesnika dolazi kući u svoje domove i za njih se skrbi obitelj. A mi smo između obitelji, raznih naših službi, liječnika obiteljske medicine, samoga pacijenta. Znači, povezani smo svi i radimo kao multidisciplinarni tim da bi poboljšali i pomogli o pacijentu prvenstveno i njegovoj obitelji. Koliko inače timova palijativne skrbi imamo na području naše županije? Mi imamo samo jedan tim i to je tim koji je osnovan 4.5. i jako smo ponosni na njega zbog toga što neki dijelovi naše zemlje nemaju
uopće ni jedan tim, a mi u našem timu imamo anesteziologinju doktoricu Marinović Colić koja nam jako puno pomaže i savjetuje u liječenju boli za naše pacijente. I svakodnevno odlazi u kućne posjete jer se radi o mobilnom timu i daje savjete pacijentima i obitelji. Koje su najčešće bolesti s kojima se susrećete tijekom palijativne skrbi? Prema našoj bazi podataka na prvome mjestu su karcinomi debeloga crijeva, pluća, onda prostate i onda nakon toga dojka i svi ostali karcinomi. Znači, to ne znači da su, nego samo u našoj bazi podataka, ne znam za cjelokupno. Mi imamo najveći broj prijavljenih pacijenata pluća, dojka i prostata. I ova akcija obilježavanja Svjetskog dana zdravlja zapravo u Slavonskom Brodu tradicionalna na neki način ima poruku prevencije svih tih teških bolesti. Jer ako čovjek se odaziva redovito na nacionalne programe, a zahvaćeno je sad sve više organa koji su u sklopu nacionalnog programa, znači da će se na vrijeme otkriti njegova bolest i da i ako treba već ući u terminalnu fazu, on će to odgoditi za stariju životnu dob. Jer jako je bitno da se pacijenti educiraju da prevencija je vrlo, vrlo bitna, a još svijest o samoj prevenciji kod većeg broja naših sugrađana nije baš na najboljoj razini, ali iz godine u godinu vidi se i pomak. Da kažu negdje oko 60% na razini Hrvatske, u komparaciji sa zemljama zapadne Europe i recimo Skandinavija, gdje su puno veći. Da, zbog toga što njihova svijest puno razvijenija i oni jednostavno na to pristaju. Naše patronažne sestre ulažu jako velike napore da motiviraju za sve ljude koji se nisu odazvali na nacionalne programe i imaju velikog uspjeha. Čak nam je to i potvrđeno od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo iz Zagreba, da smo postigli veliki korak naprijed i da su nakon naših posjeta bolesnici se odazvali na nacionalne te programe. Kao glavna sestra Doma zdravlja Slavonski Brod, vjerujem da imate dobru organiziranost u kompletno svim zapravo specijalnostima u Domu zdravlja. Pa evo, tko su sve danas s nama ovdje na ovoj akciji? S nama su vodeće patronažne sestre, patronažna služba sa voditeljicom Marijom Damjanović-Križanović, onda naša legenda doktorica Šikić, stomatologinja koja nas uvijek prati, njeni asistenti, onda nova služba palijativne skrbi i naš doktor Cvitković i njegov služba koji su isto redovito naši pratitelji u našim akcijama. Kojih će, vjerujem, biti još? A nadamo se. Što dalje, sve više. Moramo motivirati ljude da se odazivaju na nacionalne preglede i naše sestre rade aktivno na edukaciji o zdravoj prehrani, tjelesnoj aktivnosti i svim aktivnostima koje će poboljšati njihovo zdravlje. Hvala lijepa. Molim. Kako smo rekli i u uvodu, ovogodišnji Svjetski dan zdravlja na neki način tematski ističe važnost univerzalnog zdravstvenog osiguranja za sve i dostupnost primarne zdravstvene zaštite zapravo za sve, bez obzira na dob i spol. S nama je ravnateljica Doma zdravlja Slavonski Brod, koja to u svakom slučaju najbolje zna i potvrđuje, je li tako? Tako je. Dakle, i ove godine Dom zdravlja Slavonski Brod se uključio zajedno sa Slavonsko-brodskom televizijom u obilježavanju Svjetskog dana zdravlja pod temom univerzalna zdravstvena prostranjenost, dakle svagdje i svakome. Dakle, pod motom zdravlje za sve. Upravo zbog toga smo na ovih 6 standova pokazali šta nam radi Dom zdravlja, djelatnosti Doma zdravlja, od pomoći trudnicama i majkama temeljem toga da se osnuju grupe za pomoć potporu dojenju, do rada sa vrtićkom, predškolskom i školskom djecom, dakle pomoći u prevenciji hipertenzije i dijabetičara, zatim kod provođenja nacionalnih programa, odnosno osvješćivanju javnosti, da se uz naših partnere Zavod za javno zdravstvo, osvješćivanju javnosti za dobru prevenciju, edukaciju o prevenciji nacionalnih programa koje provodi Zavod za javno zdravstvo, te ovog puta poklanjamo veliku pažnju i palijativnoj službi koja je prošle godine uvedena u Domu zdravlja. A s obzirom da nam stanovništvo tijekom godina sve više stari, da nam je populacija sve starija, pokazalo se da je ova služba neophodna i primarna i pomoć ne samo bolesniku nego i cijeloj njegovoj obitelji.
gledatelji. Vi kada našim gledateljima malo približimo zapravo sustav organizacije Doma zdravlja u Slavonskom Brodu, koliko imate zapravo ordinacija, koliko liječnika, koliko medicinskog osoblja? Dakle, u ovom trenutku imamo 60 ordinacija, od koga je 20 ordinacija primarne zdravstvene zaštite, 20 ordinacija dentalne, 6 ordinacija pedijatrije, 5 ordinacija ginekologije i jednu medicinu rada. Također, evo, u pripremi smo po projektima jedne ordinacije kardiologije, jedne ordinacije oftalmologije, kao i ortopan koji će se moći snimati zubi i u našim prostorima. Ukupno liječnika? Ukupno liječnika je negdje oko 140, dakle, mogli bismo reći da nam je još nedostatak liječnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, ostale ordinacije su nam dobro popunjene, ali evo, primarna zdravstvena zaštita još uvijek nije u potpunosti upotpunjena, znamo zbog uzroka koji su svima dobro poznati u cijeloj Hrvatskoj. Što se tiče medicinskog osoblja, kako stojite s medicinskim sestrama, tehničarima? Za sada još uvijek imamo dovoljno medicinskih sestara, pa ćemo vidjeti, iako se već polako osjeća nedostatak na rubnim dijelovima, dakle već Rijeka osjeća nedostatak medicinskog osoblja. Ja se nadam, za sad još u Brodu nemamo taj nedostatak i nadamo se da ćemo i dalje ovako imati iste mogućnosti zapošljavanja. Vaša suradnja sa službom hitne medicine također je dobra? Apsolutno. Hitna medicina se nalazi u prostorima našeg objekta u Borovskoj 7. Suradnja svih medicinskih, odnosno zdravstvenih ustanova na području županije je izvrsna. Tu koordiniramo i županija daje svoj veliki obol i nastoji da ta suradnja bude što bolja i zaista smo zadovoljni i radimo na što boljem edukaciji i što bolje promociji zdravstvenih ustanova u županiji Brodsko-posavskoj. Vaša ti opinjati kakve su prilike zapravo za edukaciju i usavršavanje vaših liječnika i medicinskog osoblja? Apsolutno dajemo sve ono što možemo dati, s obzirom da su te naše plaće, odnosno njihove plaće relativno male po kolektivnim ugovorima. Sve što možemo da dajemo na edukaciju, da oni zaista budu dobro educirani, tako da će se i evo tijekom 4. mjeseca u suradnji sa hitnom, odnosno Zavodom za hitnu medicinu, će se provesti edukacija naših liječnika opće medicine za hitna stanja. Imate li dovoljno medicinskih uređaja, što vam nedostaje eventualno? Medicinskih uređaja imamo dovoljno i sada smo u tijeku nabave opreme, s obzirom da ovih dana, upravo ovaj tjedan, je krenila gradnja nove pedijatrije, dakle dogradnja i rekonstrukcija doma zdravlja gdje se gradi nova pedijatrija. Nabavljamo novu opremu ne samo za pedijatriju, nego i za sve ostale službe, preko jedan dio preko europskih projekata, a od kojih i jedan dio preko 5 milijuna kuna ulaže i Dom zdravlja Slavonski Brod. Svaka čast. Evo, za kraj možda samo vaša poruka svim zapravo građanima Slavonskog Broda i okolice. Javite se, dođite, educirajte se i vršite prevenciju svoga zdravlja. Prevencija je prva i osnovna kočnica da zdravlje bude otkriveno, da zdravlje sačuvamo, a da bolest bude otkrivena na vrijeme. Hvala lijepa. S nama je bila gospođa Lidija Grčić, ravnateljica Doma zdravlja Slavonski Brod. Ostanite uz nas. Evo, s nama danas i gospođa Klara Ščuka, županijska pročelnica za zdravstvo i socijalnu skrb. Gospođo Ščuka, Brodsko-posavska županija je zapravo važna karika u lancu kada govorimo o zdravstvenom sustavu. Danas je ovdje zapravo tema nekako primarna zdravstvena zaštita. Imamo li razloga u našoj županiji biti zadovoljni standardom? Pa vidite, govoriti o standardu u zdravstvu i sa stalnim novim ulaganjima i napretkom tehnologija je teško. Ne možemo nikad biti u potpunosti zadovoljni jer uvijek trebamo težiti ka boljem i ka uspješnijem i ka bolje opremljenom zdravstvenom sustavu. Ali ne mogu biti niti u potpunosti nezadovoljna situacijom u zdravstvu kod nas u županiji, jer u odnosu na prije 2 ili 3 godine kada smo imali velikih problema u organizaciji sustava primarne zdravstvene zaštite, danas je taj problem sveden na minimum i mislim da je uistinu za sve naše građane zdravstvena skrb na primarnoj razini, ali i na sekundarnoj, dostupna. Županija u zdravstvo jako puno ulaže. Evo, što je sad možda nekako aktualno, kakva nas ulaganja očekuju? Točno, u
ulaganje u zdravstvo moraju biti jer moramo pratiti svjetske trendove. Ovog trenutka provodimo program primarne zdravstvene zaštite i upravo smo imali radni sastanak koji je vezan za nabavu opreme na primarnoj razini od ultrazvuka pa do računala koje je potrebno svakom liječniku danas da bi se priključio na sustav CEZIH-a, odnosno e-zdravstva kod nas u Hrvatskoj. Osim toga, postoje i ulaganja koja idu u zdravstvene objekte od energetskih obnova u krugu bolnica pa do izgradnje novog krila zgrade Doma zdravlja za pedijatriju, a radovi su krenuli 1.4. To znači, radi se i sigurno ćemo imati i primjerenije uvjete u kojima će se zdravstvena skrb odvijati. To su skupi projekti, znamo svi da ta oprema jako puno košta, ali zapravo tu se svaka kuna isplati kad znamo zapravo koji je cilj. Točno, u opremu se mora ulagati, jer bez napretka tehnologije ne vrijedi ulaganje u znanje. A ja bih rekla da se kod nas u županiji jako puno ulaže i u kadrove, u ljudske resurse, u edukacije liječnika, jer to je ključ zdravstva. Bez obzira na svu skupu opremu, ako nemamo kvalitetnog liječnika i ako nemamo zainteresiranog liječnika, ne vrijedi nam cijeli sustav. Jer sustav počiva na čovjeku, ali i na tom dijelu radimo. Ja mogu reći da mi kod nas u Brodu i u Gradiški imamo zainteresirane, vrijedne liječnike kojima su pacijenti na prvom mjestu. Hvala vam lijepa na razgovor. A kakav bi to svjetski dan zdravlja bio bez liječnika dentalne medicine? S nama je doktorica stomatolog Mirna Šikić, koju lijepo pozdravljam. Doktorice Mirna, evo, stomatolozi su tu isto također zbog prevencije zdravlja zubi i usne šupljine. Da, normalno, jer usna šupljina, u biti sve počinje od usne šupljine, cijelo zdravlje tijela. Zubi su ogledalo našega zdravlja i normalno da smo onda zato i mi pozvani, iako je prošao svjetski dan oralnog zdravlja, ali mi ispred Doma zdravlja predstavljamo u biti prevenciju karijesa kod male djece. Pa kakvi su trendovi po tom pitanju? Pa ovako, mi više educiramo roditelje što se tiče dovođenja djece, roditelji dovode djecu u ordinaciju. Malo da djeca vide kako je kod nas u stomatološkoj ordinaciji i mi educiramo i dijete i roditelje po pitanju četkanja zubi i preventivnih pregleda kad dolaze u stomatološku ordinaciju, da dijete izgubi taj strah od stomatologa, da vidi da to nije ništa strašno. Uvijek jedno od najvažnijih pitanja kad je riječ o zdravlju zubi, odnosno čišćenju zubi, koju pastu zubno koristiti, kako četkati zube, koju četkicu koristiti, to su sve pitanja zapravo kojima ljudi možda malo znaju. Da, malo znaju, zato nas onda uvijek i pitaju. Međutim, danas ima i internet gdje svi roditelji to pročitaju, pa onda nas još dodatno pitaju, što je super. Međutim, ovako, svaka zubna pasta je dobra ako se četkaju zubi, jer zubi se moraju četkati dva puta, najmanje ujutro i naveče, što je najbitnije, i redovni posjeti stomatologu. Mi smo sad uveli program i zubne putovnice, čime potičemo roditelje da djecu dovode kod stomatologa na te preventivne preglede i onda mi upućujemo roditelje kako da četkaju i da zubiće dječici u početku, a poslije educiramo i djecu kad malo budu veći. Govorite o redovitom posjetu stomatologima, što to znači, koliko je to često? Ovako, svaka 3 do 4 mjeseca bi trebalo dijete doći na preventivni stomatološki pregled, da mi pregledamo zubiće i premažemo obično djetetu zubiće sa florom, da malo zaštitimo caklinu zuba. Često puta se javljaju i bolesti zuba, bolesti desni, upalna stanja, gingivitisi i tako. Pitanje je uvijek, treba li koristiti u tim situacijama onda antibiotike ili na neki drugi način liječiti te bolesti? Pa ne, antibiotike, to je zadnje. Što se obično počinjemo sa normalno čišćenjem i zato se i dolazi čistiti kamenac i plak sa zubi i educirati kako četkati, pravilno četkati zubno meso da ne dođe do upale. Obično, sad tu su ljudi koji dolaze mjeriti šećer,
u krvi najviše ti dijabetičari, oni imaju najviše problema i skloniji su upalama nego zdravi ljudi. Onda njih educiramo kako da četkaju i da ne dođe do gingivitisa i da dalje može doći do parodontitisa i do ispadanja zubi, što je, mislim, ono najgore, jel? Danas ima trendove, ako smo već kod trendova, danas predstavljamo i Waterpik zubni tuš za oralnu higijenu i ultrazvučne zubne četkice. Danas je to sve dostupno na tržištu, tako da mislim da svi mogu bar ono najosnovnije si uzeti i četkati zube. S običnom zubnom pastom i zubnom četkicom. Koristiti zubni konac i interdentalnu četkicu? Da, obavezno. I to ima isto na tržištu, u svakoj ljekarni, u svakoj drogeriji, trgovini, tako da se može to kupiti. Uh-huh. Eto. Za prevenciju karijesa danas imamo jedno sredstvo? Da, sredstvo, u biti najviše Elmex, zubna pasta, ne znam sad kako da kažem. To je najviše kod prevencije karijesa kod dječice. Jel normalno da najviše roditeljima to predlažemo. Zato danas imamo i zastupnicu za Elmex, gospođu Marinu Sučić, ona je predstavnica Apolonije, koja inače drži edukativne programe baš za prevenciju karijesa, za roditelje i za djecu. Evo, s nama je danas ovdje jedna posebna gošća, gospođa će nam se sama predstaviti. Ja sam Mirta Grgić. Vi ste voditeljica? Ja sam mama voditeljica grupe za potporu dojenja u mjesnoj zajednici Andrija Hebrang. Evo da čujemo malo nešto o tim grupama za potporu dojenja. O čemu je točno riječ i što tamo radite? Pa, grupa je osnovana od strane naše patronažne sestre, koja sve nove mame, znači mame sa malim bebama, poziva i okuplja. I jednostavno pružamo jedna drugoj savjete, potporu, zato što dojenje nije više toliko popularno od kad je industrija formula preuzela tržište. Dojenje nije popularno, tako da mi se pružamo potporu. Zašto je dojenje važno? Mislim da je veća povezanost mame i djeteta. Zdravlje djeteta je uvijek na prvom mjestu, ali sama povezanost je najbolje se na taj način može uspostaviti između mame i djeteta. Dolaze li žene u vašu grupu, ima li odaziva? Ima odaziva, međutim, mislim da bi puno veća... meni fali riječi, ja puno pričam s malom djecom. Puno veći odaziv bi bio? Puno više koristi bi grupe imale kada bi trudnice dolazile. Znači, mame koje su trudne, koje očekuju bebu i koje bi mogle doći primiti savjete prije. Uglavnom se trudnice kroz trudnoću pripremaju za porod. Rijetko koja se priprema za dojenje. Evo, u okviru ove akcije, prošle godine znam da se baš educiralo ovdje recimo o dojenju. Koliko vi kao građanka na kraju i jedna majka vidite važnost ovakvih akcija da se građani educiraju? Akcije su bitne i bilo bi bolje da su što češće. Jednom godišnje je malo. Trebalo bi biti što češće, trebali bi žene, mame biti više educirane, više informirane, tako da bi onda vjerojatno bilo puno više dojilja. Evo za kraj vaša poruka možda budućim majkama, sadašnjim trudnicama da se možda uključe u vašu grupu? Ne samo našu, u svim mjesnim odborima postoji grupa za potporu dojenju. Neka mame pitaju patronažnu sestru, doktoricu, nek se obrate nekoj mami koja već ima bebu, nek se pridruži grupi, dobit će korisne savjete, dobit će utjehu, podršku, savjet. Sve što im treba. Tako je. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Ovime završavamo obilježavanje još jednog svjetskog dana zdravlja. Vi ne zaboravite da vam dan zdravlja ne bude samo jedan dan u godini, već čitava godina. Franciska i ja smo svoje preventivne preglede obavili. Preporučujemo i vama. Čuvajte svoje zdravlje. Doviđenja.